Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca je spremno. Iako je zbog koronavirusa prošla 3 mjeseca bilo zatvoreno za gledatelje, glumci su se pripremali i radili na novim projektima. U sljedeća 4 mjeseca s pauzom u kolovozu, publici će se tako predstaviti čak 49 puta. Pred nama je čak 6 premijera. Kako je to moguće, unatoč tek 14.000 kuna ostvarenih prihoda u protekla 3 mjeseca, pitao se intendant kazališta Marin Blažević te dao odgovor. Mi ne bismo ni na koji način bili u mogućnosti realizirati 6 premijera u sljedeća 2 mjeseca, da od tih 6 premijera 4 nisu premijere u sklopu EPK programa. I htio bih razbiti sve iluzije i sve teze da bismo mi kao gradska ustanova uopće ikada mogli realizirati takve predstave i takve premijere da ne postoji EPK program i financiranje takvih projekata. U petak će tako biti izvedena premijera baleta Čipka, a za 3 tjedna i s nestrpljenjem iščekivano vježbanje života drugi put. Poštujući preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, predstave će se održati u Eksport drvu centru Zamet, na otvorenom na trgu Riječke rezolucije ili u Trsatskom Perivoju, te u kazalištu, ali uz samo 250 do 300 gledatelja, ali uz više izvedbi. Vježbanje života odigrat će se tako čak 20 puta. Da neke izvedbe, pa čak i opere i koncerte izvedemo 2 ili 3 puta umjesto jednom za istu cijenu. Evo, žao mi je što moram govoriti o novcima u kontekstu najavljivanja nove sezone, ali mislim da je to važno imati na umu. Rekao je to Blažević, te dodao da se ovime pobijaju teze da su neke percepcije o EPK programu promašene. Riječki gradonačelnik zahvalio se zaposlenicima kazališta koji su u koroni pripremali program, ali i radili na uređenju prostora kazališne kuće. O svemu što je napisano i izgovoreno o Europskoj predstavnici kulture neću gubiti vrijeme, jer to je stvarno gubljenje vremena. Čuo sam koješta, čuo sam puno mudrih ideja, čuo sam puno mudrih inicijativa, no sve je to ostalo samo u zraku, na papiru, a oni koji trebaju raditi, ti su radili i ti danas pred vas izlaze sa konkretnim programom. Nakon za petak zakazane premijere Čipke kreće obnova Plamteće vode, čija je premijera zakazana za 30. srpnja, rekla je ravnateljica baleta Maša Kolar. Ravnateljica Hrvatske drame Renata Karola Gatika istaknula je Korona kabare koji će se izvesti još sutra, te polovicom lipnja. Zatim iščekivana premijera Vježbanja života najavljena je za 24. lipnja, Kralj Edip 3. i 4. srpnja, te Gospođa ministarka koja će se izvoditi od 20. srpnja. Talijanska drama u sudjelovanje u vježbanju života priprema predstavu Il Vangelo del Nemico, rekao je ravnatelj talijanske drame Giulio Settimo. Opera će također ponuditi nekoliko velikih događaja. Večeri posvećene Beethovenu i Ronjgovu, gala koncerte Nessun Dorma i Carita Matila, te veliki spektakl sa 190 izvođača na pozornici Malerov Auferstehung. Velika vijest je i pokretanje Riječkog simfonijskog orkestra, za koje je dogovoreno ekskluzivno 3-godišnje sponzorstvo s INOM, a predstavit će se Erojkom u srijedu 10. lipnja u čast medicinskom osoblju u borbi s COVID-19. Maksimalnim iskorištavanjem ljeta Rijeka zapravo dobiva skoro pa nikad viđen ljetni kazališni program u svim granama. Meni se čak čini da je on u gustoći intenziteta i intenzivniji nego što bi bio sa normalnim EPK okolnostima, jer jednostavno sve smo sad stisnuli od 6. do 9. mjeseca i stvarno imat ćemo, zovimo kako god to riječko kulturno ljeto, bez obzira da li nešto dio predstavnice kulture, da li nije u zaista raskošnom obujmu. Pročelnik Šarar je dodao da vjeruje da će ovakav kulturni program privući i turiste, jer malo je hrvatskih gradova koji se u ovom trenutku mogu priuštiti ovakav program i zablistiti na kulturnoj karti ne samo Hrvatske, nego i Europe.